S nama danas u studiju vide je Dunja Bonači Skenderović, stručnjakinja za suzbijanje nasilja prema ženama. Dunja, hvala što ste pristali na ovaj razgovor za vidu. Well, hvala vama na pozivu. Ovoga, u izradi ste analize, obuhvatne analize intimnog partnerskog femicida u periodu 2016. do 2023. Koji su do sada neki najbitniji nalazi koji biste istakli? Pa, e, najbitniji nalazi su zapravo da e, je femicid namjerno e, planirano ubojstvo žene koja ima svoj početak i kraj, znači počinje sa nasiljem, prisilnom kontrolom i završava sa ubojstvom. E, Također jedan od nalaza je da se tu ne radi o zločinoj strasti, da se ne radi o tome da je ubojica sad puko zbog ljubomore, već da je on e, zaista planirao ubojstvo žene onog trenutka kad on gubi kontrolu nad njom. Također sam primijetila da e, vrlo su slični zapravo egzekuciji. U smislu evo jedan slučaj e, od prije nekoliko godina gdje je muškarac sačekao svoju, svoju suprugu, ubio ju je, pucao je na nju puškom, ne znam, mislim nekih 22 metka spalio u nju i da bude siguran da je ubio još je pucao u glavu ili u srce. Znači, u potpunosti ono, ta namjera je vrlo, vrlo vidljiva i također u brojnim slučajevima se dogodila ta to to što sam ja nazvala sačekuša, znači da je sačekao žrtvu i onda ju je ubio i to isto pokazuje da je zapravo e, femicid planirano ubojstvo žene bilo je dosta prijepora oko same definicije femicida. Ona je išla na doradu nekoliko puta. Bila je predložena definicija femicida, pa je onda otišla na javnu raspravu i sad je stalo. Zapravo ja ne znam trenutno što se događa. Zadnja informacija je da se radi na nekakvim izmjenama. Ja mislim da cijela ta priča oko uvođenja femicida u kazneni zakon je napravljena previše ad hoc, napravljena je bez nekakve Analize femicida. Super je da je predloženo, međutim, mislim da je puno bolje rješenje ako se već ide na, e, kaz, na ono, Kazneni zakon, to tojest ako se ide na definiranje femicida, imamo sveobuhvatni e, Zakon o femicidu. Jer taj zakon bi onda e, obuhvatio ne samo kažnjavanje nego i prevenciju i zaštitu žrtava, što je užasno važno. Jer, kao što sam rekla, dio ono femicid se može spriječiti za takvo rješenje je ustvari najpotrebnija politička volja i proaktivna politika suzbijanja nasilja da. kako stojimo u usporedbi sa nekim drugim državama u eu mislim većina, većina država tu kiksa zapravo jer još uvijek se smatra da je nasilje nad ženama privatna stvar još uvijek se ono gleda kao incident još uvijek ovaj, u hrvatskoj mi imamo ovaj zakon o zaštiti od nasilja u obitelji gdje dolazi do dvostrukih uhićenja bez obzira ne vidi se taj odnos žrtve i počinitelja taj odnos moći između eh, muškarca koji eh, zapravo na, je nasilan prema ženi a ona njemu ovaj, recimo opsuje ili vrati onda oboje završe u zatvoru tako da ne bi, e, rekla bi da mi dosta loše stojimo, ali da je to pitanje zapravo e, mentaliteta i stava prema nasilju nad ženama. Žalosno je zapravo da e, zaštita žena od nasilja, e, od intimno-partnerskog nasilja, ovisi o političkoj volji i o stavovima e, institucija. To je stvarno, ono, tragično e, jer ja mislim da je to, ono, to bi trebao biti nekakav civilizacijski pomak. Da mi shvatimo da nije u redu nikoga tu. Jako puno je još uvijek i stereotipa, i ovaj seksizma i e, tog e, okrivljavanja žrtava. Ona je vjerojatno nečim pridonjela ovaj da je on malatne, što je totalno neistina. Ovaj, I Dok se mi toga ne riješimo, nećemo ići dalje. Ali, kažem žalosno je da ovisi da, da, da je to ovisi o političkoj volji nakon što je Hrvatska potpisala silne konvencije i obvezala se da će raditi na zaštiti i prevenciji nasilja nad ženama. Vi ste bili nacionalna konzultantica tijekom nadzora provedbe Istanbulske konvencije, je li usvajanje jednog takvog užasno bitnog dokumenta dovoljno i kako je on kod nas prihvaćen Samo usvojiti nije dovoljno. Jako puno se površno radi da mi kompletno provedbu istanbulske idemo stavljati u mijenjajući zakon zaboravljajući zapravo da istanbulska počiva na četiri stupa na prevenciji na zaštiti na penalizaciji i na koordiniranoj suradnji plus nam nedostaje zapravo koordinativno tijelo koje bi e, vršilo nadzor provedbe Istanbulske konvencije. E, evo, samo, da, samo da kažem e, recimo neki od tih nalaza su bili da nismo ispoštovali dovoljan broj obiteljskih mjesta u skloništima na što je Hrvatska država rekla, ali nama su skloništa popunjena 60%. Nije pitanje koliko su ti popunjena skloništa. Pitanje je da ti moraš osigurati, ako si potpisao konvenciju, moraš imati taj broj obiteljskih mjesta na 10.000 stanovnika i da to mora biti regionalno pokriveno. Što se tiče žena žrtava koje su tražile zaštitu institucija u vidu zabrane približavanja ona se toliko često krši. Um, koja je u stvari mogućnost policije u slučaju da nasilnik prekrši prvo mjeru opreza koja dolazi, a potom i sigurnostnu mjeru koju izriče sud? Koja je mogućnost da se ona zaštiti ukoliko ona prekršena? E, sad bi to trebalo... To, uh, ja mislim da jedan, uh, da bi ga trebalo vratiti u zatvor, ali to stvarno nisam, ono, nisam sto posto, uh, jer ja sam jedino što sam našla u stvari u kaznenom zakonu vezano za to je da ukoliko se opetovano krši zabrana da postoji neki pravni lijek. Znači, da. ukoliko se opetovano krši što znači da jednom ako prekršiš ko da nisi. Da, nažalost ovaj, šta napraviti? Mislim po meni bi trebalo čim se ta mjera prekrši da on odma ide ovaj u zatvor natrag. Zapravo ono što mi radimo mi, što većina zapravo ne samo hrvatska ne, većina zemalja stavlja taj teret zaštite na samu žrtvu nju izmiče iz njene, njenog kućanstva nju, e, nju stavlja u sklonište ne izmiče nasilnika zapravo nego i to nije e, pravi način zaštite žrtve bilo je prije par godina e, slučaj gdje je on izašao iz e, istražnog zatvora žena je zvala da je se da on krši mjeru zabrane ali nikom ništa na kraju je na kraju je bila talačka kriza i došao je sa plinskom bocom njoj, njoj u stan što se tiče medija i njihovog izvještavanja o slučajevima nasilja nad ženama o slučaju femicida um, koja je odgovornost medija da zaštiti zaš, žrtvu i koja je odgovornost medija da kreira neki zdravi narativ koji neće privlačiti odvratne komentare koje u stvari svaljuju opet krivicu na žrtvu uh, Mislim da treba o tome svemu manje senzacionalistički pisat sa puno više pijeteta prema žrtvi. Da se trebaju imenovat stvari onakve kakve jesu, tipa evo, ovaj, imali smo sad ovo ubojstvo u Velikoj Gorici, to je Svemicid u Velikoj Gorici, gdje piše tehničar koji radio je tamo i tamo. Mislim, jednostavno, dovoljno reći ubojica. Ne? Pregledavajući medije od 2016. do 2023. moram reći da određeni broj medija ipak e, ne ide vani sa imenom žrtve, e, ne ide vani sa slikom žrtve, ipak e, na jedan način se pobolj, malo poboljšao medijsko izvještavanje, da idu u... E, u detalje neki, neki mediji zaista opisuju sve detalje također ne, može, ne mogu susjedi rodbina prijatelji e, bit relevantan izvor informacija o tome e, za kraj da vas pitam znači edukacija je tu bitna e, edukacija kako prepoznati neke obrasce nasilničkog ponašanja koji na kraju dovode ponekad i nažalost do femicida koji su to obrasci i kako educirati mlade ljude e, jedan definitivno od red flagova je recimo, e, ko što se pokazalo u slučaju Osijek, e, taj takozvani love bombing, želja za što bržim ulaskom u vezu, e, zatim e, ispadi ljubomore. Vrlo često se kod femicida, baš u medijima govori, on je bio ljubomoran pa je ubio. Ne, on nije bio ljubomoran. Ljubomora nije motiv. Ljubomora je način kontrolirajućeg ponašanja koji ubojica ili zlostavljač koristi kako bi žrtvu stavio pod kontrolu. Jedan od prijedloga vlade Republike Hrvatske kad je u osmom, početkom devetog mjeseca izašao sa ovim svojim prijedlozima je bilo da će se educirati suci. Onda je pitanje koga će, tko će ih educirati? Hoće li i što će biti zapravo teme edukacije? To je isto jako bitno. Jer ako ih opet educiramo samo o ovim pravnim aspektima, oni neće puno se pomaknuti, neće shvatiti što je rodno uvjetovano nasilje. I onda kako vrijeme ide, zapravo žrtva ostaje sama, kontrola je sve jača i ako pokuša otići, onda se može, do, onda može doći i do femicida. Hvala vam puno na ovom razgovoru. I... Nema na čemu.